u ime Hrvatske zajednice tehničke kulture, dakle naše najviše krovne organizacije u tehničkoj kulturi u Republici Hrvatskoj. U 68. godini postojanja Hrvatske zajednice kao sljednice Narodne tehnike Hrvatske izuzetno sam ponosan što mogu prezentirati upravo o događaju koji je aktualan trenutno u Kraljevici, a to je proljetna škola tehničkih aktivnosti. Također sam u ime Hrvatske zajednice mogao pozdraviti i visoke predstavnike Ministarstva znanosti, obrazovanja i sporta. Ovo su iza mojih leđa budući inženjeri, to sam im poručio, u sav pijetet prema ostalim strukama, koji bi trebali osigurati budućnost u onome što donosi 21. stoljeće svima nama, a to je revitalizacija gospodarstva i ponovno proizvodnje i zapravo kao inženjeri ostati u lijepoj našoj i popuniti sve naše tehničke fakultete koji upravo za njima vape. Danas sam posebno pomalo i radostan što sam imao prilike biti domaćin ovako uglednoj delegacije, rekao bih početak i onog dijela oficijelnog u kome već postoje najave da će Centar tehničke kulture u Kraljevici, nacionalne tehničke kulture, trebao postati centar izvrsnosti Ministarstva znanosti, obrazovanja i sporta, čitaj Centar izvrsnosti tehničkih aktivnosti u Lijepoj našoj. Mislim da ovaj centar sa svim svojim hardverom i softverom ima sve preduvjete za to. Dobar dan, ja sam Domagoj Lovečki, dolazim iz osnovne škole Antuna Mihanovića u Klanjcu iz Krapinsko-zagorske županije. Ove godine smo na proljetnoj školi iz modelarstva smo radili ove svjetionike i njih su voditelji spojili s automatikom. I tu je bilo jako puno zabave, vezanja, bušenja, lemljenja, spajanja i ja sam se jako zabavio s tim. Puno toga smo naučili. Naučili smo, na primjer, vezati na automatu, preciznije bušiti. Se jako zabavio oko toga. Nije bilo mi preteško i na kraju ispadne nešto ovo. Ja sam Iskra Maravić iz Slatine, iz Virovitičko-podravske županije. Bila sam na ljetnoj školi od kojih je jedno područje bilo i orijentacija i komunikacija na kojoj smo ponavljali i učili nešto novo, a naučila sam se koristiti sa stanicom. I na kraju smo danas bili na vježbi na kojoj smo morali pronaći kontrolne točke i međutočke, služili se sa stanicom i ustavili kartografske znakove na karti koje smo dobili za slijeđenje. Na primjer, meni se jako svidjelo kada smo učili ove poučak o trećinama, jer prije ja sam samo slikao bez veze, tako da bi uzeo fotografiju samo. Svidjelo mi se ono o kontrastu, da mora biti, ne znam, da ne smije biti presvijetlo niti pretamno, da to kako možemo to poriktati, odnosno napraviti na fotoaparatu. Svidjelo mi se isto ono kada snimamo nešto u pokretu, na primjer kako čovjek hoda, da mu pustimo mjesta gdje da hoda, a ne da, ne znam, da mu odsjećamo sliku tu. Ja sam Petar Petković, dolazim iz Zadra, idem u 6. razred osnovne škole. Ovdje sam došla na robotiku kao za nadarene učenike, po jedan iz svake županije, vrlo mi se svidjelo. Mnogo toga smo naučili, na primjer programirali smo kolica, to što prije nismo mogli. I tu je baš bilo super, ima masu materijala i dobro sam se zabavila. Pilot program Proljetne škole tehničkih aktivnosti za srednjoškolce ostvaren je u suradnji sa Tehničkom školom iz Požege te Centrom novih tehnologija u sklopu Tehničke škole za strojarstvo i brodogradnju iz Rijeke.
Cilj projekta je razmjena ideja, usavršavanje postojećih tehničkih znanja, upoznavanje s novim tehnologijama, te u konačnici, kao i svi programi Hrvatske zajednice tehničke kulture, usmjeravanje ka tehničkim i proizvodnim zanimanjima i fakultetima. Pa ja sam Dino Rešković, dolazim iz Požege, pohađam srednju tehničku školu Požega. S ovom radionicom sam veoma zadovoljan. Naučili smo dosta toga, pošto sam ja strojarstvo, tu sam vidio gotovo sve što se tiče moje struke, znači kidalice, razne tokarske strojeve, CNC strojeve, godalice i sve zapravo što se veže sa mojom strukom sam vidio. Sa ovim projektom sam jako zadovoljan i preporučio bih ga svima koje imalo zanima nešto, znači koji idu u ovaj smjer. Upravo je završena mala proljetna škola tehničkih aktivnosti koju je Hrvatska zajednica tehničke kulture organizirala tijekom proljetnih školskih praznika. U školi je ukupno sudjelovalo 42 učenika koji su pohađali 3 različita programa tehničkih aktivnosti. 19 učenika pohađalo je program radionice robotike za darovite osnovnoškolce, 13 učenika polazilo je program radionica tehničkih aktivnosti za osnovnoškolce, a 10 učenika sudjelovalo je u pilot programu proljetne škole tehničkih aktivnosti za srednjoškolce.